Pred mojim servisom od prošle srijede parkiran je jedan limuzinski automobil. Riječ je o vozilu iz 2017. godine, jednom od onih koja vlasnici kupuju jer obećavaju dobru potrošnju goriva i nisku emisiju štetnih plinova. Vlasnik mi je rekao da je primijetio nešto zabrinjavajuće u posljednja 3 mjeseca. Njegov automobil, koji je prije s jednim punim spremnikom prelazio blizu 600 km, sada je jedva dostizao 480. Rekao je da je posjetio 2 servisa i da su u oba napravili kompletan pregled. U prvom su mu rekli da je u pitanju filtar zraka te su ga zamijenili. $50. Potrošnja se nije poboljšala. U drugom su mu rekli da su svjećice stare i zamijenili ih. $120. Potrošnja je ostala ista. U trećem su mu rekli da je problem u senzoru kisika i da ga je potrebno zamijeniti novim. $300 samo za dio. Nije bio spreman trošiti više novca bez znanja hoće li to doista upaliti. Pitao me mogu li mu dati konačan odgovor. Ono što sam pronašao u prvih 5 minuta koje sam proveo s njegovim automobilom, ostavilo ga je bez teksta. Jer problem nije bio filtar zraka, nisu bile svjećice, nije bio senzor kisika. Problem je bio u senzoru koji košta $4, koji se može naći u bilo kojoj trgovini autodijelova i koji se čisti za manje od 5 minuta proizvodom koji košta $9. No, nijedan mu servis nije spomenuo taj senzor, jer se nijedan servis nije htio odvojiti vrijeme kako bi ga pregledao. Lakše je mijenjati skupe dijelove i naplaćivati ih nego očistiti senzor od $4 i naplatiti rad. A ovaj senzor, kada je prljav, javlja računalu automobila da mu je potrebno više goriva nego što mu je stvarno potrebno. I automobil, poslušno, ubrizgava više benzina. I vaš novac odlazi kroz ispuh u obliku dima, koji ne bi trebao biti tamo. Ostanite sa mnom, jer na kraju ovog videa znaćete točno gdje se taj senzor nalazi u vašem automobilu, kako ga očistiti za 5 minuta i kako uštedjeti $100 na gorivu svake godine. A vaš će automobil raditi kao prvog dana kada ste ga kupili. Sada, prije nego što vam pokažem senzor za koji servisi ne žele da ga čistite, dio od $4 koji vam može uštedjeti 100 na gorivu, moram nešto spomenuti. Sve što vam danas pokazujem samo je jedno poglavlje iz mnogo opsežnijeg materijala koji sam prikupio tijekom svojih godina u servisu. Nazivam ga priručnik praktičnog mehaničara. To su 3 sveska ovih jednostavnih dijagnoza, sustava za poboljšanje potrošnje goriva, bez trošenja novca na nepotrebne dijelove, trikova za čišćenje senzora bez njihovog oštećenja, metoda za pronalaženje curenja vakuuma koja utječu na potrošnju i popravaka koje svatko može napraviti u svojoj garaži kako bi automobil prelazio više s manje goriva. Trenutno postoji posebna ponuda za one koji gledaju video. Poveznicu ćete pronaći u opisu, a QR kod u gornjem desnom kutu zaslona. To je ostatak skrivenog znanja. No vratimo se senzoru, jer ono što ću vam sada reći je dio koji mijenja sve. Pređimo na stvar. Senzor masenog protoka zraka ili senzor protoka zraka jedna je od najvažnijih komponenti sustava za ubrizgavanje goriva u vašem automobilu. Nalazi se između filtra zraka i usisnog crijeva koje vodi do motora. Njegov je posao mjeriti količinu zraka koja ulazi u motor i slati tu informaciju računalu automobila upravljačkoj jedinici motora. S tim informacijama računalo izračunava koliko benzina treba ubrizgati kako bi se održala ispravna mješavina zraka i goriva. Ako senzor mjeri ispravno, računalo ubrizgava točnu količinu benzina. Ako senzor mjeri pogrešno, računalo ubrizgava previše ili premalo benzina. A ako ubrizgava previše, vaš automobil troši više benzina nego što bi trebao. No tu leži problem. Senzor masenog protoka zraka ima grijaču nit, koja je poput vrlo tanke žice koja se zagrijava na konstantnu temperaturu. Zrak koji prolazi preko te niti je hladi. Senzor mjeri koliko mu je električne struje potrebno da održi nit na ispravnoj temperaturi.
Što više zraka prolazi, to mu je potrebno više struje. I s tim mjerenjem računalo izračunava količinu zraka koja ulazi. Problem je što filtar zraka ne zadržava svu prašinu. Dio prašine, osobito najfinija prašina, prolazi kroz filtar i taloži se na niti senzora. Također se i ulje koje koriste neki filtri zraka može nataložiti na niti. A kada se prašina i ulje nakupe na niti, senzor ne mjeri ispravno. Nit se ne hladi kako bi trebala, jer sloj prljavštine djeluje kao izolator. Senzor misli da ulazi manje zraka nego što stvarno ulazi. I računalo, na temelju te netočne informacije, ubrizgava manje benzina nego što je motoru potrebno. Ali čekajte, to nije sve. Većina modernih automobila ima drugi senzor, senzor kisika, koji mjeri količinu kisika u ispuhu. I kada računalo vidi da u ispuhu ima previše kisika, jer je mješavina siromašna, ispravlja pogrešku ubrizgavanjem više benzina. Konačni rezultat je da automobil ubrizgava više benzina nego što je potrebno, a vi trošite više novca na gorivo. I tu je trik koji servisi ne žele da znate. Većina senzora masenog protoka zraka nije pokvarena. Prljavi su, a prljavština se čisti. Ne morate kupovati novi senzor od $300. Potrebno je očistiti onaj koji je već u automobilu posebnim sredstvom za čišćenje senzora masenog protoka zraka koje košta $9 u bilo kojoj trgovini autodijelova. A postupak čišćenja traje 5 minuta. Sve što trebate učiniti je odspojiti senzor, poprskati sredstvo za čišćenje po niti, pričekati da se osuši i ponovno ga spojiti. To je sve. 5 minuta i $9. I vaš će automobil raditi kao da ima novi senzor. Dopustite mi da vam ispričam što se dogodilo s limuzinom klijenta. Otvorio sam haubu i locirao senzor masenog protoka zraka. Nalazi se na usisnom crijevu između filtra zraka i motora. Odvrnuo sam ga malim odvijačem. Odspojio sam električni priključak. Izvadio sam senzor i pogledao nit. Bila je prekrivena slojem prašine i crnih čestica. To nije bila čista metalna nit. Bila je to nit koja je izgledala kao prljavi pamuk. Taj senzor nije bio očišćen godinama, vjerojatno otkako je izašao iz tvornice. Poprskao sam sredstvo za čišćenje po niti. Sredstvo za čišćenje otapa prljavštinu i masnoću bez oštećenja senzora. Pričekao sam 3 minute da se potpuno osuši. Vratio sam senzor na njegovo mjesto. Zategnuo sam vike. Spojio sam električni priključak. Zatvorio sam haubu. Rekao sam klijentu da vozi automobil tjedan dana i da se vrati kako bi mi rekao kako je prošlo. Vratio se sljedeći tjedan s ogromnim osmijehom. Rekao mi je da je automobil ponovno počeo trošiti jednako kao kad ga je kupio. Da je napunio spremnik i da je nakon tjedan dana normalne vožnje potrošnja ponovno bila gotovo 600 km po spremniku. Da nije mogao vjerovati da je 5-minutno čišćenje riješilo problem koji 3 servisa nisu uspjela riješiti. I da nije mogao vjerovati da je ukupni trošak bio $9 u usporedbi s gotovo 500 koje je potrošio u drugim servisima bez rezultata. To je stvarnost poslovanja servisa. Veliki servisi zarađuju novac mijenjajući dijelove. Ne zarađuju novac čisteći senzore. Jer ako vi možete očistiti senzor za 5 minuta s $9, nećete platiti 300 za novi senzor, niti 50 za filtar zraka koji ne treba mijenjati, niti 120 za svječice koje nisu istrošene. Servisi vam neće reći da se senzor može očistiti, jer čišćenje za njih nije profitabilno. A istina je da većina mehaničara to niti ne zna, jer ih u strukovnoj školi ne uče čistiti senzore. Uče ih dijagnosticirati računalima i mijenjati dijelove. Čišćenje senzora je praktično znanje koje se uči iskustvom. Sada mi dopustite da vam objasnim točno kako prepoznati je li vaš senzor masenog protoka zraka prljav i treba li čišćenje. Postoji 5 glavnih znakova koji ukazuju na to da je senzor prljav. Prvi znak. Potrošnja goriva primjetno se povećala bez očiglednog razloga. Ako niste promijenili svoje navike vožnje, ako niste počeli prevoziti veći teret, ako niste promijenili rutu,
a automobil troši više benzina. Senzor masenog protoka zraka glavni je osumnjičenik. Vidio sam automobile koji s potrošnje od 12 km po litri prijeđu na 8, a uzrok je prljav senzor. Drugi znak. Automobil podrhtava ili se trese kada je u neutralnom stupnju prijenosa ili kada je zaustavljen na semaforu. Računalo automobila pokušava kompenzirati neispravnu mješavinu zraka i goriva i motor radi neravnomjerno. Podrhtavanje je osobito uočljivo kada je automobil u neutralnom stupnju prijenosa s upaljenim motorom. Treći znak. Automobil ima problema s ubrzanjem kada pritisnete papučicu gasa. Čini se da motor ne reagira kako bi trebao. Postoji kašnjenje između trenutka kada pritisnete gas i trenutka kada automobil ubrza. To je zato što računalo ne izračunava ispravnu količinu goriva i mješavina nije prikladna za zahtjev za snagom. Četvrti znak. Pali se lampica za provjeru motora. U mnogim automobilima računalo detektira da su vrijednosti senzora masenog protoka zraka izvan normalnih parametara i pali upozoravajuću lampicu. Kod pogreške koji se pojavljuje na čitaču kodova može biti P0100, P0101, P0102, P0103 ili P0104. Svi ti kodovi povezani su s problemima u senzoru masenog protoka zraka. Peti znak. Ispuh automobila ima miris po benzinu. Ako automobil ubrizgava više benzina nego što je potrebno, dio tog benzina ne izgori u potpunosti i izlazi kroz ispuh. To proizvodi karakterističan miris po neizgorenom benzinu. Ako osjetite benzin u ispuhu, osobito kada je motor hladan, to je znak da senzor može biti prljav. Ako imate neki od ovih znakova ili nekoliko njih, senzor masenog protoka zraka jedna je od prvih stvari koje trebate pregledati. A pregled je jednostavan. Otvorite haubu. Potražite filtar zraka. Pratite usisno crijevo koje vodi od filtra do motora. Negdje na tom crijevu, uglavnom odmah nakon filtra, naći ćete malu cilindričnu ili pravokutnu komponentu koja ima električni priključak. To je senzor masenog protoka zraka. Može imati jedan ili dva vika koji ga drže. Pažljivo odvrnite vike. Odspojite električni priključak. Pažljivo izvadite senzor. Ne dirajte nit prstima, jer masnoća s kože može oštetiti nit. Ako je nit vidljivo prljava, s prašinom ili crnim česticama, vrijeme je za čišćenje. Kupite sredstvo za čišćenje senzora masenog protoka zraka u bilo kojoj trgovini autodijelova. Proizvod se na engleskom zove MAF Sensor Cleaner ili sredstvo za čišćenje senzora masenog protoka zraka na hrvatskom. Košta između 8 i $12. Ne koristite drugu vrstu sredstva za čišćenje. Ne koristite alkohol. Ne koristite sredstvo za čišćenje kočnica. Ne koristite odmašćivač. Ti proizvodi mogu oštetiti nit senzora. Koristite samo specifično sredstvo za čišćenje senzora masenog protoka zraka. Poprskajte ga po niti i po unutarnjim dijelovima senzora. Svakako prekrijte sve površine koje su izložene protoku zraka. Pustite da sredstvo djeluje nekoliko sekundi, a zatim ga ostavite da se potpuno osuši. Sušenje traje između 3 i 5 minuta. Ne koristite krpu ili krpicu za sušenje, jer mogu ostaviti dlačice ili čestice koje bi oštetile senzor. Samo ga ostavite da se osuši na zraku. Nakon što je senzor suh, vratite ga na njegovo mjesto. Pažljivo zategnite vike. Spojite električni priključak. Provjerite je li dobro sjeo. Zatvorite haubu. Upalite automobil i pustite ga da radi nekoliko minuta kako bi se računalo prilagodilo novim informacijama s očišćenog senzora. Ako je na automobilu bila upaljena lampica za provjeru motora, lampica se može sama ugasiti nakon nekoliko ciklusa vožnje. Ako se ne ugasi, možete obrisati kočitačem kodova ili jednostavno odspojiti akumulator na nekoliko sekundi. No, u većini slučajeva lampica se sama ugasi nakon par dana normalne vožnje. Sada želim razjasniti jednu važnu stvar.
Čišćenje senzora masenog protoka zraka nije rješenje za sve probleme s potrošnjom benzina. Postoje i druge stvari koje mogu uzrokovati visoku potrošnju benzina. Tlak u gumama, na primjer. Ako su gume ispuhane, automobil mora ulagati više napora da bi se kretao, a to troši više benzina. Vrlo prljav filtar zraka također može uzrokovati visoku potrošnju, jer motor ne prima dovoljno zraka i računalo to mora kompenzirati ubrizgavanjem više goriva. Istrošene svječice mogu uzrokovati zatajenja paljenja i povećanje potrošnje. Prljavi brizgaljke goriva mogu loše raspršivati benzin i uzrokovati neučinkovitu mješavinu. A curenje vakuuma u usisnim crijevima može uzrokovati da računalo ubrizgava više goriva, kako bi kompenziralo višak zraka koji ulazi kroz curenje. No senzor masenog protoka zraka jedan je od najčešćih uzroka i najlakši za rješavanje. A najbolje od svega je što je to popravak koji ne zahtijeva posebne alate, koji košta manje od $10 i koji svatko može napraviti u svojoj garaži za manje od 10 minuta. Dat ću vam plan održavanja za vaš senzor masenog protoka zraka kako nikada ne biste imali problema. Očistite senzor svaki put kada mijenjate filtar zraka. Ako mijenjate filtar zraka svakih 12.000 km ili svake godine, očistite senzor u tom trenutku. To je dobra praksa jer će novi filtar zraka propuštati manje prašine, ali prašinu koja je već prošla i nataložila se na senzoru treba ukloniti. Također, očistite senzor ako primijetite neki od znakova koje sam spomenuo. Senzor se brže prlja ako vozite po zemljanim putevima, u vrlo prašnjavim područjima, ili ako koristite filtre zraka visokog protoka koji propuštaju više čestica. Prije 25 godina, kada sam počeo raditi u servisu, nisam znao ništa o ovome. Učio sam na teži način, mijenjajući senzore koje nije trebalo mijenjati, postavljajući pogrešne dijagnoze, trošeći novac svojih klijenata na dijelove koji nisu rješavali problem. Sve dok nisam shvatio da većina problema s potrošnjom benzina nisu problemi s pokvarenim dijelovima. To su problemi s prljavim dijelovima, a prljavština se čisti. Sve te informacije, sve te testove, sve te trikove za poboljšanje potrošnje benzina na bilo kojem automobilu bez trošenja $100 na nepotrebne dijelove prikupio sam u materijal koji nazivam Priručnik praktičnog mehaničara. To su 3 sveska koja sadrže cjelovite vodiče za održavanje svakog sustava vašeg automobila, uključujući sustav goriva, senzore, svječice, brizgaljke i alate koji su vam potrebni da sve napravite u svojoj garaži. Svaki vodič sadrži jednostavne testove koje možete napraviti kako biste dijagnosticirali probleme bez posebnih alata i popravke koje svatko može napraviti s minimalno iskustva. Ako vam je ovaj video bio koristan, ako vam se svidio stil i želite naučiti više, imam posebnu ponudu za vas. Poveznicu ćete pronaći u opisu videa, a QR kod u gornjem desnom kutu zaslona. To je potpuni pristup 3 svescima priručnika. Tamo se nalaze svi senzori koje sam danas spomenuo i još mnogo toga. Cjeloviti sustavi dijagnostike kako nikada više ne biste morali plaćati nepotrebnu dijagnostiku. Znanje koje mi je trebalo 25 godina da ga naučim i koje sam odlučio podijeliti s onima koji žele uštedjeti novac na benzinu i održavati svoj automobil u savršenom stanju. Nije potrebno da išta kupujete danas. Ali ako želite imati potpuno znanje, ono koje će vam uštedjeti $100 na benzinu i 1000 na nepotrebnim popravcima, poveznica je tamo. A ako ne, i to je u redu. S ovim što sam vam danas pokazao, već imate dovoljno za početak. Samim time što znate gdje je senzor, kako ga očistiti i koliko često to činiti, već ste u boljoj poziciji od 80% vozača koje poznajem. Javite mi u komentarima jeste li imali problema s potrošnjom benzina. Recite mi koliko vaš automobil troši po kilometru. Ako ste očistili senzor, recite mi kako je prošlo. Jeste li primijetili razliku?
Ja čitam sve komentare i odgovaram uvijek kada mogu. Ako imate pitanja o nekom određenom senzoru ili o drugom problemu s potrošnjom, pitajte i daću vam svoje iskreno mišljenje. Do sljedećeg puta. Čuvajte se, čuvajte svoje automobile i ne plaćajte senzore koji su samo prljavi.